Dobrodošli u projekt Art School. Ova glazbena vježba naziva Pronađi svoj glas, koja vam pokazuje kako kontrolirati glas i disanje, skladnije pjevati, te sudjelovati u grupnoj izvedbi bez stresa. Poznato je da glazba može ublažiti stres, što je glavni cilj ove aktivnosti. Pjevanje oslobađa napetost u dijafragmi, te vam pomaže da fokusiranije i usmjerenije dišete. Bez obzira na vaše početno raspoloženje, otkrit ćete da ima terapeutski učinak na vas, pomažući vam da se suočite sa svojim emocijama i izrazite ih na zdrav način. Budući da svaki polaznik ima drugačiju, ali presudnu ulogu u zadatku, također razvijate osjećaj samostalnosti i individualnosti, shvaćujući da možete doprinijeti općem cilju bez gubitka svoje individualnosti. Konačno, sa svakim glasom koji se pridružuje melodiji korak po korak, postupno ćete prevladati sve strahove nastupa pred drugim ljudima, čime postajete samouvjereniji i odlučniji. Vježba se provodi u nizu koraka. U prvom koraku skupina od 4 osobe okuplja se u polukrugu s jednom osobom koja preuzima vodeću poziciju. U drugom koraku nastavnik stvara ritam pljeskom. U trećem koraku, na signal nastavnika, osoba s desne strane počinje pjevušiti poznatu melodiju poput Bratec Martin. U četvrtom koraku, melodija se izvodi kao kanon, ostali polaznici jedan po jedan pjevuše melodiju, a svaka osoba započinje melodiju od početka. Vježba je vrlo jednostavna za izvođenje, a postoje mnoge melodije koje se mogu koristiti za provedbu aktivnosti. Ono što je najvažnije je stvoriti osjećaj pripadnosti i osjećaj postignuća. U mogućoj varijaciji ove vježbe, polaznici mogu i na glas otpjevati tekst odabrane pjesme umjesto da je pjevuše. Čestitam na završetku ove vježbe. Za više vježbi i videozapisa prijavite se na web stranicu Art School.